Evo jedan moj prijedlog za ekipu koja radi projekt Vatreni token, budući da su promijenili ime na Twitter profilu, moj prijedlog je da opet promijenu ime ako je moguće i da Twitter profil nazovu Vatrena sprdačina. Jer točno to su napravili od ovog projekta u svega par dana i evo već dugo sam u kripto svijetu, dugo, dugo, dugo nisam vidio Gori pristup, veća amatere i loši pristup nekom kripto projektu jednostavno ne mogu vjerovati što vidim. Koji su potezi povučeni, sad ćemo odmah ući uh, u temu. Obećao sam vama ovdje na kanalu kad bude nekih novosti, nekih velikih novosti kad bude vezano za ovaj projekt da ću snimiti video. Pa evo imamo neke novosti, iako neki dragi moji prijatelji koji me vole koji cijene, koji mi ne žele zno, zlo. A rekli su, gledaj Jure, i za manje stvari u Hrvatskoj su ljudi ovaj, nadrapali. Možda je najbolje da se ne petljaš više po tome, po tom projektu, jer činjenica je, neko je dobio 1,5 milijon tokena. Po sadašnjoj vrijednosti, 750 tisuća dolara, cijena će mu vjerojatno biti, 100% sam siguran da će mu biti 1 dolar uskoro i tako dalje. Znači, mi pričamo o milionima, da li si ti spreman da te sutra neko polomi palicom zato jer prozivaš nekoga i tako dalje. Tako da ima i tu nešto, pa možda i nije baš pametno petljat po ovim amaterima koji su jedan od najvećih svjetskih brendova, koji su dobili u ruke četvrt finalista svjetskog prvenstva, dva svjetska zaredno, koji su dobili u ruke projekt gdje milioni ljudi stoje iza te reprezentacije, a oni su se postavili ko klinci u četvrtom srednje završni ispit iz informatike koji rade za ocjenu. Eto tako se ovaj projekt vodi, znači cijela kripto zajednica se doslovno izruguje s ovim projektom, to je sve zasluga ljudi koji ga vode i naravno savjetnika koji ih savjetuju i koji su dobili 1 i po tokena za svoje usluge. A ko zna gdje su još neke druge stvari, možda čak i iskriveni troškovi, ne želim nikoga optuživati, međutim ovdje imamo partnership, znači partnerstva, marketing i tako dalje. Ova rubrika marketing je zanimljiva, vjerojatno se iz toga financiraju objave i tako dalje. Tu imamo 25%, 7,5 miliona, miliona tokena. Razumijete? O, pardon, 19 milijuna i 800 tisuća tokena je tu. Tako da, međutim, savjetnici 5%, 1,5 milion tokena za nerad, za nebrigu, za nemar. Nevjerojatno. E sad ovako, u trenucima snimanja ovog videa želim da znate imam imam tokene vatreni, ne, nemam ih namjeru prodavati, da pa će kupovat ću, svako malo ću kupovati nešto, nešto sitno dokupljivati, jer vjerujem do evropskog prvenstva da će se puno toga izdogađati. Ljudi koji ovo rade će shvatiti očito da nemaju pojma, pa će pojačati svoje redove ili će se dogoditi neka uzbuna, pa će se dogoditi neki pritisci, pa će neko nekoga stisnuti za zid, pa će reći daj ljudi, jeste li vi svjesni da radite jednu od najvećih sramota koja postoji vezana za hrvatski nogomet dugo, dugo godina. Ovo što vi radite, ovo je sramota, sramota. Pa će neko nekoga stisnuti, pa će neko reći ajmo napokon početi raditi posao, pa će početi izlasci i na mjenjašnice, pa će početi neki projekti, pa će početi neke kvalitetne stvari, što ja vjerujem da će početi. Međutim, to ne znači da trebamo zažmiriti, da se trebamo praviti glupi, gluhi i njemi i gledati koju sprdačinu od projekta rade ovi ljudi u ovom trenutku. Sad smo na, sad smo na stranici Ovaj, vatreni token službeno Hrvatski nogometni savez, znači ovo, ovo, je službena stranica Hrvatskog nogometnog saveza. Dolje kad idemo kliknuti na Twitter dobit ćemo informaciju da taj račun ne postoji. Kad odemo na CoinMarketCap, znači stranica broj 1 za mnoge u svijetu u kriptu koji pretražuju informacije vezano za razno razne tokene, kad naiđu hrvatski ovaj token, kad kažu idemo vidjeti što ima na njihovom uh, Twitteru, kad kliknu ovdje na Twitter, vidjet će da taj račun ne postoji. Kad odu na CoinGecko, ljudi pretražuju CoinGecko, je jedna od najvećih stranica na svijetu. Kad odu ovdje, kad kliknu na Twitter, dobit će informaciju da Twitter profil ne postoji. Zašto Twitter profil ne postoji? To je pitanje. Znate zašto? Zato što se ovi genijalci, genijalci, genijalni umovi, savjetnici koji su ih možda i savjetovali, koji zarađuju strašan novac za svjetske prilike, ne za Balkan. Pazite, na Balkanu dobi za savjetovanje samo jednog projekta 1,5 milijon tokena i ne dat nikakav savjet. Neko je nekog savjetovao i oni su odlučili promijeniti ime iz vatreni token u vatreni passion to je taj veliki potez koji se očekivao ovih dana kad smo svi očekivali što će oni to povući, koje poteze će povući, što će oni to napraviti, na čemu velikome rade i ovi mozgovi su u trenucima dok je Hrvatska svjetski hit, treća, treća reprezentacija na svijetu, oni su povukli strašno veliki potez za ovaj projekt. Promijenili su ime Twitteru. Iz vatreni token u vatreni passion. Ljudi, jeste vi normalni? ovo je spektakl ovo je takva sprdačina tako da vraćam se na početak videa ljudi preimuj, preimenujte projekt iz vatreni token u vatrena sprdačina jer ovo je točno to i to ste vi pretvorili ovaj projekt u to nula mjenjašnica od veljače jedna u biti ispečavam se GTO od veljače od kad je projekt lansiran jedna jedina mjenjačnica niti 300 i nešto holdera, 46 adresa prvih kontroliraju skoro 900 tisuća tokena koji ste im poslali tamo, mislim 18.5. ga mogu faliti gore dolje, gore dolje datum. Svi ljudi kojima ste prodali ove tokene, najvjerniji, najveći hrvatski navijači koji su ovo uložili u veljači, koji su token kupovali u pre po 90 centi i 1 dolar, svi su u minusu i tako dalje. Mi smo, mi, mi smo mnogi u plusu, jer smo na 0.32 kupili ovaj projekt, još uvijek smo u plusu, mi koji smo ga kupili u trenucima kad ste mu vi srušili cijenu na, na GTO, kad su novčanici, to smo već pratili, ta videa smo i objavili, koji novčanici su, kuda, gdje slali, ko je dampao i tako dalje. Možda i čak ti savjetnici. Tako da, ovo što vi radite, ovo je sprdačina, sprdačina do bola. Kupovat ću ja još, zato jer vi ćete napraviti posao jer ga morate napraviti, jer ste nesposobni, jer će vas neko ozgor stisnuti i reće vam ljudi ne igrajte se, ne igrajte se sa hrvatskom nogometnom reprezentacijom, ne igrajte se sa ovim brendom jer ne želi netko iz vrha saveza zbog vas završiti na naslovnicama, ne želi niko završiti u zatvoru, ne želi niko da prima optužbe, a točno to riskirate sa svojim nemarom, neradom, nezalaganjem, možda čak i neznanjem i nebrigom. Tako da, vatrena sprdačina od današnjeg dana. Ako treba kome savjet, znate koliko ima na Balkanu kriptostručnjaka, strašnih, strašnih kriptostručnjaka. Skupite tim ljudi, ljudi će vam za male novce dati prave savjete, da će vam prave savjete za male novce i od ovog projekta možete napraviti veliku stvar. Vi očito to ne želite ili ne znate ili ste nesposobni. Tako da veliki pozdrav ekipi koja stoji iza projekta Vatrena Sprdačina. Pozdrav!